Grad Ogulin dodjeljuje priznanje za stvaralački rad nogometnom klubu Ogulin za 80-godišnji rad na promicanju nogometa u Ogulinu i odgoju mladih nogometaša. Nogometni klub Ogulin, kojem danas dodjeljujemo priznanje, osnovan je 14. kolovoza 1932. godine pod nazivom Ogulinski športski klub. Kao takav djeluje sve do početka drugog svjetskog rata – da bi ponovno počeo djelovati u novoj državi pod imenom Nogometni klub Jedinstvo Ogulin. Tek 1992. godine u Slobodnoj Hrvatskoj dobiva naziv svoga grada, Nogometni klub Ogulin. Malo je klubova koji se mogu pohvaliti 80-godišnjom tradicijom. To je klub koji je snažno utjecao na razvoj nogometa i društvenih zbivanja u ovome kraju i koji je s 80 godina još pun mladosti i života. Taj su klub stvarali i vodili uspješni sportski, gospodarski i društveni radnici i ugledni građani Ogulina. U njemu su djetinstvo, mladost i zrelo doba provele generacije igrača. To je klub velikih sportaša i domoljuba koji su svoju snagu i odanost pokazali i za vrijeme domovinskog rata braneći svoj grad i domovinu da ovo priznanje ide na pravu adresu, dokaz su mnoga priznanja, zahvale, pehari i fotografije koje krase društvene prostorije kluba. Nogometni klub Ogulin Klub je, koji je tijekom 80 godina časno zastupao i predstavljao grad Ogulin, kako na sportskom polju, tako i na inim društvenim aktivnostima, temu s ponosom dodjeljujemo ovo priznanje.